Prije 21 godinu sam pokrenuo projekt Community Art, umjetnost u zajednici. Trebalo je dugo godina da ljudi nekako počnu prihvaćati takve neke forme umjetnosti. I onda prije jedno 5 godina smo pokrenuli, Ivana Nikolić Popović i ja, projekt Ilica, kvart. Koji smo onda radimo zadnjih 5 godina, znači na ulici, tamo oko Britanca. I imamo čak i zatvaranje prometa i tu dolaze 10.000 ljudi. I sve vrijeme to predstavljamo kao kolektivno umjetničko djelo. I onda prošle godine, nakon potresa, mi smo bili prvi veliki event i nakon velikog lockdowna, gdje su ljudi jedva dočekali da se nešto događa, ali smo htjeli dati i gestu nakon tog potresa kao neke suosjećajnosti prema našim sugrađanima, susjedima, ali mi isto živimo tu u Ilici. Da, sjećamo se ljeto se dakle Ilica zaživjela, bila je prepuna u tom ljetnom dijelu projekta, no ovo je drugi dio, jesenski dio projekta koji će zasigurno isto tako umjeti život i u Ilicove možda tmurnije jesenske dane, pa što će to građani koji će automatski biti posjetitelji imati prilike vidjeti? E sad, znači, to sve nas je ponukalo da sa ljudi, jer nije slučajno da mi to radimo u Ilici. Baza koncepta ove izložbe koja je u galeriji, mi to zovemo Galerija Ilica, otvoreni prostor ulično, a izložba se zove Društveni procesi, ali baza je to što se ovdje u Ilici u zadnjih 50 godina se stvarala svjetska povijest umjetnosti. Baš tu, Tomislav Gotovac, Vlasta Delima, grupa šestorice autora, Braco Dimitrijević, znači to su sve imena koja su u kolekcijama najznačajnijih svjetskih muzeja. Ovdje su radili, to se dokumentiralo i oni tu dokumentaciju izlažu svugdje po svijetu. E sad mi to vraćamo opet tu na izvorište, da ljudi mogu vidjeti kakve mi vrijednosti imamo, koje su se stvarale ovdje. Ne samo za u značaju hrvatskom, nego baš u svjetskom značaju. Znači, umjetnost se vratila doma. Tako je. A međuvremenu je stvarala ovu epohu suvremene umjetnosti globalno. S druge strane, i dalje se nastavlja taj koncept community art, znači umjetnosti sa ljudima, jer ovakvu izložbu koja se izlaže po fasadama zgrada, po izlozima, na javnom prostoru, znači ne možete bez suglasnosti građana, bez njihovog odobrenja. Znači stotine i stotine građana participira u stvaranju ove izložbe. Oh, my God.